Od velikih riječi kojima se ljudi služe, riječ vaspitanje je od najvećeg dometa, napisao je Hans Christian Andersen. Prepoznavši tu veliku ulogu koje vaspitanje igra u životu svakog čovjeka, nastojao je blog Vaspitalizacije, čiji idejni tvorac Nataša Malić iz Bijeljine, student završne godine studija na Pedagoškom fakultetu. Kreativni koncept ovog bloga čine ilustracije, video snimci, ankete i druge objave namijenjene kako djeci, tako i roditeljima. Blog Vaspitalizacija je nastao tako što još na fakultetu dok sam bio, mnogi moji prijatelji su primijetili moj pristup prema djeci i odnos pedagogiji i onda sam ja odlučila to javno objavim i što za veoma kratak period ima mnogo ih pratioca, ljudi me podržavaju i uvijek naravno ostavim prostor za diskusiju jer zapravo to je svrha vaspitalizacije, širiti ljubav i podršku. Ja volim da kažem da je vaspitalizacija virtualni dnevnik u kojem ja pišem o vaspitanju, socijalizaciji i mentalnom zdravlju djece. Vaspitalizacija je zapravo širenje svijesti o predškolskom vaspitanju i obrazovanju. Tu se bavim temama raznoraznim, kao što su na godišnjem nivou godišnja doba, mentalno zdravlje djece. Također, veoma akcentujem i rani razvoj djece, na primjer, polazak u vrtić, kako se gradi samopouzdanje kod djece i raznim vaspitnim problemima. Naravno, uvijek potenciram kada dijete napravi neku grešku. Uvijek nekako važan je naš postupak prema djetetu, kako ćemo mi odreagovati. U slobodno vrijeme čita knjige iz oblasti psihologije koje joj pomažu kako u ličnom razvoju, tako i u kreiranju sadržaja za blog. Ipak, kroz praktičan rad sa djecom u vrtiću stiče najbolje iskustvo. Ja sam okružena ljudima koji razmišljaju kao ja. To su defektolozi, logopedi, vaspitači i zajedno djelujemo i motivišemo jedni drugi. Kao što rekoh, posmatram okolinu i uočavam to šta bi najbolje bilo. Također isto i u vrtiću, na praksama i sada kada radim. Uočavam kako da to ljudima što bolje objasnim neki taj problem koji se dešava među djecom i da kroz neki način, ako pogledate moje objave na vaspitalizaciji koje su i ilustrovane i opisane onako što kraće, a da bude što preciznije i učinkovitije. Još veću motivaciju za posao koji je izabrala dobila je kroz rad sa djetetom sa teškoćama u razvoju. Sasvim slučajno sam počela da radim sa jednim dječakom početkom četvrte godine studija i to je za mene jedno ogromno iskustvo što je kasnije odredilo neke moje dalje ciljeve i zapravo to za mene nije rad, to je za mene moja svrha uz mnogo ljubavi, pažnje, truda, podrške i razumijevanja, ostvarujem rezultate, mnogo učim tu djecu, a i mnogo toga dosta ja naučim od njih. Tako da najvjerovatnije da ću nastaviti jedan projekat koji će biti u budućnosti, to je rad sa djecom koji imaju poteškoće u razvoju. Voljela bih da organizujem jedan kutak koji ću ja da uredim i organizujem kako bi taj rad s djecom bio što bolji, produktivniji i fleksibilniji. Natašina ljubav prema onome što radi, vedar duh, stručnost i kreativnost pokazali su se kao dobitna kombinacija kada je blog Vaspitalizacije u pitanju, a to dokazuju i brojni pratioci na društvenim mrežama koje je ovaj virtuelni pedagoški dnevnik stekao za kratko vrijeme.